unutar naše ekipe smo se dogovorili da podijelimo vođenje festivala na dva dijela, da kolega Bukšec postane izvršni direktor festivala, a da ja na neki način ostanem tom umjetničkom dijelu, odnosno programskom dijelu. Čini nam se, s obzirom na ogromno iskustvo kolege Fuksica u produkciji, u festivalima, sa televizijom, kao kritičara, da je to jedno od najboljih mogućih rješenja za Zagreb. Meni je drago da je on na to pristao. Uvijek nekako maksimalistički postavljamo nekakve naše ciljeve i zadovoljavamo se sa visokim ciljevima i onda jednostavno pokušamo napraviti najbolje što možemo. Tako će biti i sljedećih godina, siguran sam, no osim puno hvala vama, puno hvala i svim kolegicama i kolegama bez kojih uopće ne bi mogao biti niti jedan festival ostvaren. Samo ću troje nabrojati na početku, to su abecednim redom Edita, Jana i Luka. Dakle, nas četvoro smo tu cijele godine više manje, svi zajedno u ovoj priči o kojoj će vam Nenad malo kasnije puno više govoriti, koliko je posla bilo evo samo za ovaj 20. izdanje festivala. Zvolite Nenade, to je to iznenađenje. Molim vas, otvorite, pokažite. prijava i od toga izabrali 102 filma. Prvo je rekao da ne smijemo preći 100, a to ide na moju dušu, ova dva filma ide na moju dušu, pa smo se nekako prošvercali. Ko što vidite, niz je programa, 14 programa je. Većina su to neki standardni programi. Ono što je drugačije, naravno, kao i uvijek, je ta neka retrospektiva koju ove godine čine filmovi koje su članovi Društva kritičara Hrvatske izabrali kao njihov najdraži doks. Pa ćete između ostaloga imati prilike vidjeti i njih.